Rose, Wycliffe, Tyndale i tako dalje. Pouke iz prošlosti ne bi se nikada smjele zaboraviti. Ali mi bismo trebali širokim plaštem milosrđa pokriti veliki dio njene zloće. Crkva je veoma rano izgubila nadahnutu poruku i nesvjesno usvojila pogrešku da su učenja biskupa bila po autoritetu istovjetna onima apostola. Kroz ovaj široki kanal teške pogreške odnijele su dragocjene istine. Lordov Stari rimski svijet izjavljuje, citiramo, u drugom stoljeću postojali su tihi biskupi, neustrašivi mučenici, koji su se obraćali svojim stadima u gornjim odajama i koji nisu imali svjetovni rang. U trećem stoljeću crkva je bila moćnija kao institucija. Kada je kršćanstvo u četvrtom stoljeću postalo religija dvora, koristilo se za potporu samih zala protiv kojih je izvorno protestiralo. Svećenstvo, ambiciozno i svjetovno, tražilo je rang i odlikovanje. Postali su lijeni, arogantni i neovisni. Crkva je bila u savezu s državom i vjerske dogme bile su nametnute mačem magistrata. Kraj citata. Srećom, uvijek ima naprednih mislilaca po svim osnovama. Takvi se općenito smatraju ludima i proganja ih se. U stvarnosti oni su najveći dobročinitelji čovječanstva. Hus je patio zbog njegove vjernosti Bibliji. Wycliffe i Tyndale su bili progonjeni. Visoki eklezijasti su javno spalili Tyndaleovu Bibliju ispred katedrale Svetog Pavla u Londonu. Kasnije Cranmer, Latimer i Ridley, nekoć povezani s rimskom hijerarhijom, ali kasnije i s engleskom hijerarhijom, su javno spaljeni zbog njihove promjene vjere. U svjetlu današnjice vidimo manje razlike između dvije hijerarhije. I katolici i protestanti slažu se u osudi zločina iz prošlosti, počinjenih u ime našeg otkupitelja, čiji je jedan od naslova knez mira i koji je opominjao blago mirotvorcima, jer će se nazvati djecom Božjom. Hvala Bogu, naše mentalne oči s jasnim svjetlom vide veće dužine i širine i visine i dubine ljubavi božanske.